Evo još jednom dobra večer svima i dobrodošli na predstavljanje knjige Daruj, druge knjige koju je napisao i objavio utemeljitelj Marijinih obroka, Magnus McFarlane Barrow. Raduje me što knjigu predstavljamo upravo u prosincu, mjesecu humanosti, mjesecu darivanja, mjesecu u kojem na jedan poseban način razmišljamo o potrebama drugih. Međutim, dok se za veliku većinu nas ovdje prisutnih, barem pretpostavljam, evo znam da je tako u mom slučaju, darivanje svodi na povremene dane u godini, prigodne prilike ili evo mjesece poput prosinca, mi ćemo večeras kroz knjigu Daruj imati priliku upoznati jednu posebnu vrstu ljubavi i posebnu vrstu darivanja koji nisu ograničeni samo na pojedine dane u godini ili prilike, nego ljubav i darivanje koji se nesebično daju svih 365 dana u godini, a pritome jednako obogaćuju i onoga koji dariva, kao i onoga koji je darivan. Evo, naš večerašnji susret započeli smo sa videom o Marijinim obrocima. U svega, evo koliko, možda 4-5 minuta, sa malo riječi, rečeno je zapravo sve važno i ono najbitnije o Marijinim obrocima. Međutim, ipak naša dužnost i kao pojedinaca i kao zajednice je uvijek iznova, neumorno, svakodnevno pozivati prvenstveno sebe, a onda ljude oko sebe i dakle govoriti svima o potrebama onih najsiromašnijih u našem društvu. A večeras će o knjizi, o Magnusu, o Marijinim obrocima, o gladi i siromaštvu, ali i o ljubavi, darivanju i volontiranju govoriti naše dvije drage gošće kojima ovom prigodom evo i zahvaljujem na dolasku. Dobrodošle. Đurđica Lucić, koordinatorica Marijinih obroka za Slavoniju, koja zaslužuje sigurno pljesak. I Katarina Zarinkijević, volonterka Marijinih obroka u Zagrebu i, kako kažu, njihova velika pomoć u Zagrebu. U predstavljanju knjige sudjeluje i naša poznata glazbenica Bruna Oberan, koja je sudjelovala i u mrežnom predstavljanju knjige tako što je čitala ulomke online. Ovaj put, Bogu hvala, imamo evo živi susret. I Bruna je sudjelovala i sudjeluje i u kampanjama Marijinih obroka. Naravno, ovog prekrasnog susreta, lijepog događaja i predstavljanja knjige ne bi bilo da nema osnovne škole Antuna Kanižlića, koja je sve ovo skupa i organizirala. Stoga posebno pozdravljam ravnateljicu Mariju Samarđija. Naravno, pozdravljam i sve djelatnike škole, a naročito one koji su i sami volonteri Marijinih obroka, a to su profesorica hrvatskog jezika i književnosti Valentina Čurčić i vjeroučiteljica Ana Marija Biršić-Glibo, koje će nešto kasnije govoriti o projektima koje rade vezane uz Marijine obroke. S nama je večeras i predstavnik grada Požege, zamjenik gradonačelnika gospodin Borislav Miličević, kojeg također u ovoj prigodi pozdravljam, i evo vas molim da nam se obratite s nekoliko riječi. Uistinu je čast, malo i treme, jer kad se nalazite tako časnih ljudi, a malo dotaknuti ovim videom, onda ostanete nekad u nekom trenutku i bez riječi. Pogledao sam malo lica svih vas, kako je ovaj video uradak utjecao na njih i prepoznao tu jednu emociju. Tu jednu emociju dobrote. Stoga, ajde dozvolite mi da nikog posebno ne ističem od svih vas. Da vas sve onako od srca pozdravim u ime gradonačelnika grada Požege, a i svoje osobno. Jer uistinu predano radite na ovom jednom projektu za kojeg je prekrasna voditeljica rekla da ne znate je li više utječe na ishodišnoj strani ili na onoj odredišnoj.
Ovdje mijenjate naše mlade sugrađane, učite im empatiji, humanosti, charity, ako ćemo malo. A s druge strane, onim mladim ljudima koji pokušavaju odrasti u zemljama, u potrebama, osiguravate taj jedan obrok i pravo na obrazovanje. Stoga onako, od srca, još jednom ime gradonačelnika, grada Požege, svima vama hvala i nadam se da ćete Marijine obroke nastavljati tokom cijele godine, još puno, puno godina. Hvala vam lijepo. Pa evo, možemo mi započeti onda s predstavljanjem. Đurđice, evo za početak ja bih krenula od temelja. Recite nam, upoznajte nas sa Magnusom, tko je Magnus Macfarlane Barrow, što su uopće Marijini obroci, kada su nastali, zašto i kako? Pa evo, Magnus Macfarlane Barrow je znači jedan Škot, jedan jednostavan i skroman čovjek kojega je meni bila velika čast upoznati. Kako je u ovom videu rekao, da se nije planirao baviti humanitarnim radom, da nije imao ideju što bi to moglo biti, ali mislim da je imao veliko srce, kao i mi svi ovdje, i slušao je svoje srce. Znači, kada je vidio 92. na TV-u je bile, znači, su bile isječci iz Bosne, kako je rat progutao to područje oko Međugorja, a nekoliko godina prije on već bio u Međugorju, upoznao se. I to ga je jako motiviralo da treba nešto učiniti. I evo, krenuo je sa prvim humanitarnim pomoćima za Međugorje i vozio je, znači, više od 23 puta je dovezao u Hrvatsku i u Međugorje, znači, kamioni humanitarne pomoći. I evo, to je bio sami početak i mislio je nakon toga isto da se neće baviti. Ali je vidio da se sve više razvija i da mora ostaviti svoj posao uzgoja lososa i da se treba posvetiti humanitarnom radu. I 2002. godine je upoznao Edvarda, kako smo vidjeli u filmu, i te riječi tog dječaka su ga motivirale da jedan dječak sa 14 godina ima ideju i želju jedino da ima što jest i ići u školu. I evo, te riječi su u stvari pokrenule Marijine obroke od onih 200 do danas više od 2 milijuna djece. Dobili su ime po Mariji, Isusovoj majici, koja je svoje dijete odgajala u siromaštvu. Ove godine smo bili u Međugorju na susretu volontera Marijinih obroka iz cijeloga svijeta i evo, mene su jako dirnule riječi jednog svećenika koji je bio u našoj grupi, koji je nas sve volontere pitao što mislite, ko je primio prvi Marijin obrok. Svi smo razmišljali, ali niko nije došao odmah na tu ideju. On je rekao Isus. Isus je primio prvi Marijin obrok, a vi sada, znači, samo nastavljate pomagati da se druga djeca hrane. Evo, tako je nastala priča Marijinih obroka. Prekrasno. U nedjelju, evo, 5. prosinca, obilježavamo i Međunarodni dan volontera. Zanima me, dakle, kad govorimo o Marijinim obrocima, uvijek govorimo i o volontiranju. Zašto je volontiranje važno? Pa evo, volontiranje je jako važno, kako je rekao i gospodin, da, znači, za one osobe koje ovdje volontiraju, tako i u zemljama gdje su, znači, naše programske kuhinje. Volontiranje je važno za pojedinca jer ga razvija, evo, uči ga novim vještinama, novim talentima, otkrivaju se novi talenti, ali svojim, znači, vremenom koje daruje volontirajući doprinosi je misiji Marijinih obroka. Kako mi kažemo, duša Marijinih obroka su sigurno volonteri, jer bez vojske volontera mi ne bi mogli rasti. Evo, Marijini obroci Hrvatske ne bi mogli rasti od onih prvih 465 djece koji su hranili do danas više od 16.000 djece, znači u 21. školskoj kuhinji. Znači, volonteri su nam onaj pokretač, ona lokomotiva koja, znači, vuče sve i uvijek je to najviše volonterskog rada. Vi ste prije 10 godina volontirali u Beninu. Dakle, imali ste priliku zaista, evo, na licu mjesta vidjeti kako ljudi žive u siromaštvu i imali ste priliku vidjeti kako obroci funkcioniraju na licu mjesta. Pa evo, ako možete malo s nama podijeliti svoje iskustvo. Pa evo, mogu reći da je isto kao kod Magnusa. Kod mene se u srcu rodila jedna želja da želim otići u Afriku, da želim makar nekoliko djece obradovati. Evo, to je moja bila prva želja, da ja želim donesti radost na ta lica, da želim nešto pokloniti, da želim s njima provesti vrijeme i evo, upoznati kako oni žive i kakav je njihov način života. Evo, zanimljivo je da sam ja Marijine obroke upoznala u Africi. Ja sam odlučila otići u Afriku, a nisam znala za Marijine obroke.
Jednostavno je bila Božja providnost, reću tako, da sam evo išla sa našim suosnivačem, Marini Kobreka, Renatom i Krešom, koji su večeras s nama. Išla sam u Afriku, oni su tada otvarali prvu kuhinju u Beninu. I evo, meni je to bilo nezaboravno iskustvo, kada smo došli u to selo Honji i kad je 400 i više od 400 djece u špaliru stojalo i pjevalo nama, dočekalo nas, bilo zahvalno zato što smo mi došli, znači, u njihovo selo otvoriti kuhinju. Mnoga djeca su svjedočila da im je to jedini obrok, evo što je tužna istina. Mislim da mi svi imamo hrane i odjeće, svi imamo. Tamo puno djece, znači, nema taj obrok, a išla sam i u selo, znači, koje je na vodi, Bembe se zove selo, gdje su djeca bila gola, znači, nemaju ni odjeću, nemaju mogućnost školovanja. Kad se to usporedi sa našim, znači, uvjetima, mislim da mi puno, puno bolje živimo. Jer imamo mogućnost obrazovanja, imamo, znači, taj obrok, imamo što obući. Moje iskustvo, bila sam 2,5 mjeseca, je, iz početka mi je bilo jako tužno, puno sam plakala, jer nisam mogla shvatiti zašto sam ja bijela, zašto su oni crni, zašto ta djeca pate, zašto je njihov život i sudbina takva. Evo, to mi je bilo jako teško prihvatiti. Provela sam sa 60 djevojčica u sirotištu vrijeme i onda su one počele ispitivati naše misionarke koje vode, znači, kuću sirotište Marijine sestre Čudotvorne Medaljice. Pitale su djevojčice, a zašto Jurija, su me zvali, plače. I onda mi je misionarka rekla da ne smijem plakati, da i tu djecu ražalošćujem, a oni su naučili od malena biti jako čvrsti, jer su siročad, jer nemaju, znači, nikakve mogućnosti da mogu nešto vidjeti više i da se mogu nečem radovati i da su zahvalni za ono što imaju. I tada sam ja počela se s njima radovati, evo, svakom danu. Jednostavno su puni radosti, evo, to ću reći. Znači, nemaju ništa, ali danas zahvaljuju što, evo, sunce sja, što mogu plesati, što imaju prijatelje, što su dobili danas jedan obrok. Znači, ta zahvalnost i radost je nešto što je mene najviše dodirnulo u Africi. Da netko koji ima jako malo je zahvalan svaki dan. Ja se puno puta pitam jesam li dovoljno zahvalna. Činim li dovoljno zbog onog svega što imam? Evo, mislim da to svi nekako možemo, ako želimo čuti u srcu to pitanje, da li mogu više učiniti? Mogu. Evo, drago mi je. Da svatko od nas, evo, učini još nešto malo više, mislim da možemo puno toga onda promijeniti. Kada sam se vratila iz Afrike, moja ideja bila da promijenim svijet. Znači, nekako sam odlučila da ću ja, koga god sretnem, ispričati, znači, svoje iskustvo, priču i da će svaka ta osoba ispričati nekome drugom i da će se svi pokrenuti. Onda sam vidjela da to baš ne ide tako. Da sam na više strana imala zatvorena vrata, da nije išlo jednostavno, ali opet se otvarao put na nekim drugim stranama i evo, uključivali su se prvo iz moje župe mladi, pa onda iz grada i ostali. Znači, tako su se nekako pokretale priče, da se sve više ljudi uključuje i da se pokreće. Hvala, Đurđice. Ranije sam spomenula kako u kampanjama Marijinih obroka sudjeluju ljudi iz javnog života. Dakle, spomenula sam i našu Brunu. Pa evo, Bruna, došao je trenutak da nam pročitaš i ulomak iz knjige. Pomaganje ljudima koji žive daleko od nas jedna je od prekrasnih mogućnosti koje nudi naše doba, obilježeno i jezivim razlikama između najbogatijih i najsiromašnijih dijelova svijeta. U srcima mnogih koji imaju više nego što im treba, raste želja da podijele svoja dobra s onima koji nemaju ni ono osnovno. Kad se poželimo vratiti na ono bitno i sjetiti se radi čega ovo uopće činimo, važno je sjetiti se i toga užasnog jaza između našega bogatstva i onih koji nemaju ništa. Ponekad bismo se možda trebali podsjetiti koliko smo imućni. Dragi čitatelju, ti si vjerojatno vrlo bogat čovjek. Možda bogatiji nego što misliš. Ako u Velikoj Britaniji primaš čak i minimalnu plaću, jedan si od 4% najbogatijih ljudi na svijetu. A ako primaš prosječnu plaću medicinske sestre, spadaš među 1% najimućnijih na planetu. Otprilike, polovica bogatstva na svijetu u vlasništvu je tih 1% ljudi. Ali ta elita, tih 1%,
nisu bogataši o kojima pišu novine. To smo vjerojatno ti i ja. Oni među nama kojima su najveće brige hipoteka, napredovanje u karijeri, manjkavosti škola u koje idu naša djeca, zdrava prehrana i mirovinsko osiguranje, možda će i uz najbolju volju teško moći zanemariti milijune ljudi koji su zabrinuti što uopće nemaju kuću u kojoj bi živjeli, što nemaju plaćen posao, što njihova djeca nemaju mogućnost učiti čitati i pisati, što svojoj djeci nemaju što dati za doručak. Ti ljudi ne kuju planove za mirovinu, nego se nadaju da će barem neka od njihove djece preživjeti kako bi se o njima brinuli, ako uopće dožive starost. Hvala, Bruna. Dakle, ovo je sad pitanje za obje. S jedne strane imamo bogate i nezadovoljne ljude, s druge strane imamo ljude koji doslovno umiru od gladi. Dakle, teško je pitanje, evo meni je teško pitanje, nisam pronašla odgovor, nadam se da ćete mi ga vi dati. Dakle, Katarina, s jedne strane Zapad je duhovno gladan, dakle Zapad gladuje za ljubavlju, a zemlje trećeg svijeta gladuju za hranom i vodom. Na koji način osvijestiti Zapad i sve nas da je darivanje zapravo jedini način da i mi nahranimo svoju glad i da nahranimo ljude koji doslovno fizički gladuju? Pa evo, stvarno je teško pitanje, ali mislim da ljudi na Zapadu, i evo stvarno imam iskustva sa jako puno ljudi koji su uključeni u Marine obroke, već sad primjećuju to da dajući sebe onima koji su gladni materijalnog kruha, zapravo dobivaju nazad tu ljubav za kojom gladuju. Jer u biti kada najlakše nekome pomoći kada daš nešto što ti je od viška, ali kada daš onaj dio sebe koji ti nije višak, koji je tvoj, koji si ti, onda shvatiš da zapravo da je to ono najvrijednije što si mogao dati. I mislim da, evo, da se ljudi pronalaze u sebi tu charity, tu milosrdnu ljubav prema drugima, jer mislim da nije tako da Marini obroci danas ne bi prehranjivali više od 2 milijuna djece diljem svijeta. Ta brojka je od 2002. godine kada je bilo samo 200 djece, evo, do danas narasla na 2 milijuna upravo zahvaljujući tome što su ljudi otvorili svoja srca i odlučili dati dio sebe da bi mogli primiti. I ono što Magnus uvijek često zapravo govori, da puno više dobivamo mi koji dajemo od onih koji primaju ono što mi dajemo. Jer zapravo i Đužica je rekla koliko su oni zapravo sretni i malo im je dovoljno, a mi onda kada vidimo da su oni sretni zbog tog malo što dobiju, onda i mi zapravo dobijemo puno više toga za sebe. Evo, mogu ja, slažem se sa Katarinom, nadodati samo da mislim da možemo potaći ljude dijeljenjem iskustava. Ja ću ispričati svoje, znači kada sam ispričala svoje iskustva i volontiranja, mogu reći da volontiram od kad sam se rodila, jednostavno sam u takvoj obitelji koja je uvijek pomagala. Čak mi je jedan svećenik rekao da sam ja vjerovatno onaj cijeli put svih mojih predaka koji su, znači, davali, pomagali. Jer moje bake su se dopisivale sa Antom Gabrićem, znači slale možda 2 kune, ja ne znam, bile su jako siromašne. Ali evo, taj put se nastavio. Tako da mislim da kada dijelimo iskustva i pozivamo ljude, evo sada kako sam u Slavonskom Brodu puno više uključena, pozivam puno više ljudi da se uključe i vidim nekako kod ljudi tu i sumnju i strah i ono, a nemam vremena, ne mogu. To je prvi nekako odbor. Ali kada se oslobode i kada dođu, nije bitno volontirati, evo sada imamo kućicu ili na štandu ili nešto pomoći, prevesti ili bilo što. Tada tek u stvari ljudi vide kolika je to radost. Znači da su oni dio nečeg velikog, da je njima to ispunjeno. Evo, nedavno je jedan dečko trebao nešto prevesti i nije stigao to. Ja sad njemu kažem, ok, onda ću dati nekome drugom. On kaže, ali ne smije niko drugi, ja to želim. Znači on je onako osjetio da on ipak treba sebe dati. Zato mislim da treba puno više ljudi uključivati i širiti priču. Da je to jedini način da se nekako ljudi možda više sa Zapada uključe. A moje mišljenje nekako, kada bi svatko znao koliko dobiva,
davanjem da bi puno više davao. Sve ljude koje sam ja upoznala nakon Afrike, nakon povratka, su stvarno bogatstvo u mome životu. Evo, a upoznala sam ih preko Afrike, znači htjeli su se uključiti, čuli su da sam bila. To su predivne osobe koje ja vjerovatno nikada ne bi upoznala da se nisu uključili u Marijine obroke. Tako da mi uvijek više dobivamo, samo je štete što su neki ljudi zatvoreni i ne vide to. Ali mislim da mi možemo polako kucati na njihova vrata i reći, evo, uključi se, dođi, pomozi, stani, evo, ispričaj priču. Tako da, evo, mislim da je to jedini način. Hvala. Pripremajući ovaj susret, zamolila sam naravno profesoricu Valentinu da mi kaže osnovne podatke o našim gošćama. I dobro, poslala mi je u Đurđici podatke, a za Katarinu je rekla, Katarina je rekla da o njoj sve piše u knjizi. Pa evo, da malo bolje upoznamo i Katarinu, zamolila bih te, Bruna, da pročitaš još jedan ulomak. Katarina Zarinkijević rođena je u veljači 1991. u Vukovaru, gradu na rijeci Dunavu koja dijeli Hrvatsku od Srbije. U tom povijesnom trenutku nije bilo lagodno roditi se na tom mjestu. Jugoslavija se već počela raspadati, a u drugoj polovici prve godine Katarinina života Vukovar je pretrpio 87 dana opsade tijekom kojih je na grad svakodnevno padalo po 12.000 raketa i granata. Vukovar je prvi europski grad koji je poslije Drugoga svjetskog rata bio u potpunosti razoren ratom. Tijekom ovoga užasa Katarinina obitelj pobjegla je na zapad, u Slavonski Brod, koji također leži na riječnoj granici, na Savi, koja dijeli Hrvatsku od Bosne i Hercegovine. I na Slavonski Brod pucalo se s druge strane rijeke, ali usporedni s Vukovarom bilo je to relativno sigurno mjesto, tako da je cijela obitelj zajedno s tisućama drugih raseljenika ostala tamo. Svi su u velikoj mjeri ovisili o humanitarnoj pomoći. Tih sam godina prilično dobro upoznao Slavonski Brod. Moja buduća supruga Julie i ja često smo iz Škotske dovozili kamione s donacijama. Vozili smo lokalnim cestama i zemljanim putovima jer se zbog sukoba nije moglo koristiti autoceste. Sjećam se napuklih mostova preko rijeke i žurno podignutih barikada uz obalu koje su trebale pružiti kakvu takvu zaštitu od snajpera. Sjećam se i mnoštva ljudi koji su strpljivo stajali u redu iza našega kamiona kad smo ga otvarali i potrebitima počeli dijeliti hranu i ostale osnovne potrepštine. Koristili smo vrlo jednostavnu metodu raspodjele koju nam je preporučila mjesna partnerska organizacija Obiteljski centar. Svatko je trebao doći s jednom praznom vrećicom koju bismo napunili namirnicama. Katarina je tada bila mala i cijelo je to razdoblje u magli, ali ipak se sjeća kamiona s hranom i drugim potrepštinama, možda čak i našega kamiona među ostalima. A osobito se sjeća da je dobila pokrivač koji ju je oduševio. Bio je tako mekan i mirisao je kao nov. Taj pokrivač bio poklon od daleke osobe koju nikada nije upoznala. Katarina danas živi u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, i radi kao odgojateljica u vrtiću. Velik dio slobodnog vremena provodi volontirajući za Marijine obroke. Organizira razne događaje za prikupljanje sredstava, uključujući kostimirani ples i godišnju petokilometarsku utrku kroz gradski park u kojoj sudjeluje na tisuće ljudi. U ovoj misiji Katarina nije sama, upravo suprotno. Izniman i poletan volonterski pokret potpore Marijinim obrocima zaživio je u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Možda dijelom i zbog povijesti naše organizacije u kojoj Katarinina priča nije jedina. Mnogi koji su ovdje uključeni u misiju pomaganja djeci u dalekim zemljama i sami su bili primatelji takve pomoći. Što više, Marijine obroke u Hrvatskoj osnovali su prijatelji iz Obiteljskog centra s kojima smo surađivali tijekom rata. Sjećam se da su nam već tada govorili, jednoga dana kad nam ovdje bude bolje, želimo pomagati ljudima u drugim zemljama. Svoje obećanje održali su na uistinu spektakularan način. U Hrvatskoj neumorno prikupljaju sredstva i omogućuju svakodnevni školski obrok desecima tisuća djece u zemljama u razvoju. To je u Hrvatskoj relativno nov način iskazivanja dobročinstva, tako da naši stari prijatelji sudjeluju i u pokretanju kulturnih promjena u svojoj zemlji. Katarina kaže: možda je moje iskustvo iz djetinjstva jedan od razloga zašto sam se odlučila pridružiti obitelji Marijinih obroka i pomoći u podizanju svijesti o tome kako je malo potrebno da se promijeni život samo jednoga djeteta u nekoj dalekoj zemlji. Odrastajući, uvijek sam bila uključena u volontiranje,
ali kad sam zaključila da želim dati više, Marijini obroci pronašli su put do mojega srca. Osjećam da sada mogu uzvratiti pomoć koju smo mi, moj narod, moja obitelj i ja nekoć primili od nekoga tko nas nije poznavao. Možda na ovaj način želim na to uzvratiti. Kad dajem svoje vrijeme ili talente kako bih pomogla proširiti glas o Marijinim obrocima, osjećam kao da jednom djetetu pružam šansu da se probije kroz život. Takvu sam šansu i ja nekoć dobila. Nijednom djetetu ne bi smjelo biti uskraćeno sretno i bezbrižno djetinjstvo. To me tjera da preispitam svoj život i koliko sam sretna što sam danas živa i samostalna. Mogu samo zahvaljivati Bogu na svemu što imam i biti njegov glas i ruka pomoćnica njegovoj djeci u nevolji. Hvala. Mislim da zaslužuje pljesak. Evo, Katarina, čuli smo i ti se spominješ knjizi. Žao mi je što si kao djevojčica prošla tako teško životno iskustvo. S jedne strane slušamo iskustvo rata, koje je grozno. S druge strane slušamo tvoje životno svjedočanstvo. I djeluje mi kao da je iz jednog velikog zla zapravo izniknulo nešto jako lijepo. Sam u pravu. Pa evo, s obzirom da sam bila jako mala dok se to sve događalo, tako da se puno toga ne sjećam, ali imam dva starija brata i moja obitelj, oni su svi prošli kroz to, tako da evo, nekako u tim malim danima sam osjetila nešto, dobila nešto i da, izrodilo se nešto dobro iz toga. Sigurna sam da je taj nekakav osjećaj da sam ja nešto dobila od nekoga ko me ne poznaje, bio mi poticaj da onda ja nekako uzvratim to, da ne ostanem dužna. Da ne ostanem dužna za tu ljubav koju je netko iskazao za mene. Lijepo, hvala. Čuli smo kako Marijini obroci funkcioniraju u svijetu, saznali smo tko ih je osnovao i kada, a sad me zanima kada su Marijini obroci osnovani u Hrvatskoj i tko je pokrenuo inicijativu osnivanja. I evo, ako možete malo i, ne znam, evo, ja zaista ne znam kako Marijini obroci funkcioniraju, da li u svakom gradu na isti način ili svatko ima, evo, ti si, znači, pokrivaš područje Slavonije, Katarina, ti si iz Zagreba, evo, ako ima nekih sličnosti, razlika, znači, vaša iskustva me zanimaju. Znači, kako Marijini obroci funkcioniraju u našoj domovini? Pa evo, Marijini obroci su došli u Hrvatsku 2009. godine, kada je, kao što smo čuli iz knjige, obiteljski prijatelji, odnosno prijatelji koji su s Magnusom surađivali za vrijeme rata, su odlučili da žele sad vratiti ono što, onu dobrotu koju smo primili u to doba i zapravo su vidjeli priliku da se oni uključe u taj globalni pokret i sigurno sam da su prepoznali dobrotu ljudi iz Hrvatske i znali su da će to imati svjetlu budućnost kod nas, jer evo, ono što naprimjer neki naši volonteri ističu da zapravo baš to iskustvo koje smo mi kao narod proživjeli, da nam je to sigurno poticaj da se evo djelujemo u ovom globalnom pokretu. Mislim, jedna mala država, Hrvatska, ima 21 školsku kuhinju otvorenu, to je jako velika brojka, jako veliki uspjeh za nas. I u biti malo pomalo su se otvarale kuhinje, tako da sve više ljudi zna za Marijine obroke, sve više ljudi se želi uključiti u Marijine obroke, žele volontirati, isto tako žele donirati, tako da evo, kroz godine, 2019. godine smo proslavili 10 godina Marijinih obroka kada su Magnus i Đuli došli ovdje i jako mi se svidjela njegova usporedba kako su zapravo rekao da su Hrvati poput korijena drveta Marijinih obroka, jer je zapravo odavdje krenulo sve to i to je zapravo jedna jako lijepa pohvala recimo za Hrvatsku i znam da Magnus jako često uspoređuje i daje Marijine obroke Hrvatska kao jedan primjer jako dobro organizirane organizacije koja djeluje u zemljama koje prikupljaju donacije. Naša primarna uloga je dakle prikupljati donacije na području Hrvatske koje onda usmjeravamo u naše školske kuhinje, a sve ono viška što prikupimo, dakle šaljemo dalje, tako da smo evo prošle godine osim naših tadašnjih, zapravo tad smo imali 17 kuhinja otvorenih, osim djece, dakle u tim kuhinjama, mi smo nahranili preko 50.000 djece, što je jako velika brojka i vjerujem da ćemo ove godine tu brojku premašiti.
bez obzira na evo, ovu situaciju u kojoj se cijeli svijet našao. Marini obroci djeluju na lokalnim razinama, naši volonteri su evo, posvugdje, pa tako i u Požegi. Vjerujem da većina vas zna na koji način funkcioniraju Marini obroci ovdje u Požegi i zapravo diljem Hrvatske imamo volontere koji na brojne načine prikupljaju donacije, šire priču, imamo prezentacije dokumentarnih filmova, predstavljanje knjiga, razne sajmove, koncerte. Dakle, to su, koliko imamo volontera, toliko je ideja na koji način prikupiti donacije. I to je zapravo najveća i najvažnija uloga Marinih obroka, je da širimo priču, jer priča Marinih obroka uvijek, ja volim to reći, nađe put do srca ljudi. I zato danas evo imamo tih 21 školsku kuhinju i sva ta djeca koja primaju svoje obroke zahvaljujući hrvatskim podupirateljima. Naši volonteri su stvarno prekrasni, neumorni su. Neumorni su i evo stvarno svaki put oduševi kada dobijemo nekakvu poruku ili sliku nekoga iz nekog mjesta za koga zapravo nismo uopće znali da se netko potrudio nešto napraviti, onda nam samo pošalju, mi smo organizirali to i to i prikupili smo donacije za toliko i toliko djece i to nam je uvijek poticaj i u biti sjećam se kada sam počela volontirati za Marine obroke, organizirali smo nekakav događaj i sad je meni bilo jako teško što taj događaj nije bio toliko uspješan kao što je bio prije. I onda mi jedna volonterka rekla, ali Katarina, da smo mi skupili za samo jedno dijete, da smo skupili samo 132 kune, odnosno tad je bilo 120, mi bi napravili jako veliku stvar. I od tad zapravo svaki događaj koji organiziramo, zapravo smo zahvali na svakoj kuni koju prikupimo, jer svaka ta kuna znači život za neko dijete. Pa jedno dijete i po jedno dijete. I to je ono što Magnus uvijek govori, nije stvar u velikim brojevima, nego je zapravo mislimo na ono sljedeće dijete koja čeka svoj obrok i da mi činimo mala djela ljubavi da dođemo do tog djeteta. Lijepo, hvala. Evo ja mogu ispričati jednu priču. Jedna gospođa nas je zvala iz Buzeta. Ima sedmero djece, to je jedna mlada majka, sedmero djece poslala mi sliku. Znači djeca su jedna drugome duha. I oni su došli na ideju u svome dvorištu da puste projekciju filma Dijete 31, da pozovu svoje kumove, prijatelje, rođake, da dođu znači na taj film. I mene je to jako dirnulo da jedna majka sa sedmero djece koja ima sigurno jako puno obaveza, znači je stigla ispeći i kolačiće za taj štand, mi smo poslali nešto naših promo materijala, otac je napravio kraft pivo, nekakve pekmeziće se proizvali, znači oni su to sve ponudili na tom štandu i skupili 7000 kuna. Znači jedna obitelj, jedna ideja, jedna sitnica, htjeli su samo evo pokazati film i ispričati priču. Takvih je od Dubrovnika, Zadra, Splita, Rijeke, Krka, Osijeka, Vukovara, Vinkovaca, Đakova, Požege, Slavonskog Broda, Zagreba, Varaždina, jako puno priča. Neki dan mi je došla jedna baka, ima 78 godina. Prošle nedelje smo imali koncert za Marine obroke u Slavonskom Brodu i evo ona je mene slušala i to joj je jako dirnulo. Ona sa 78 godina i bolovima u nogama, kaže ona, ali ja ne mogu ostati da sjedim u stanu. Kaže, vi ste mene motivirali da ja obiđem svojih 10 prijateljica, da ja njima ispričam priču Marinih obroka, odnesem letak, dajte mi letak. I kaže, nagovorit ću da svaka da, makar za jedno dijete. I stvarno su došle. Evo, jedna mi je došla od tih njenih prijateljica i rekla, ja sam svoje dvije čeri odvjetnice angažirala da moraju one dati za još dvoje djece. I meni je to predivno u stvari kako svaka osoba može znači učiniti puno za Marine obroke. Nije bitno da li ima 80 godina, da li ima 5 godina. Evo imamo i priča gdje su mala djeca od 10 godina stala na trg, svirala gitaru, evo iskupljala za Marine obroke, širila priču. Tako da evo, meni to predivne priče u Hrvatskoj koja stvarno ima veliko srce. Ja se svaki dan uvjeravam sve više koliko mladih ima i koliko starih ima koji žele znači doprinijeti da Marini obroci rastu. Hvala. I evo zadnje pitanje, vrlo jednostavno. Kada biste trebale reći jednu riječ koja bi opisala na koji način i kako su Marijini obroci utjecali na vaše živote, koja bi to riječ bila? Jedna riječ. Dobro, hajde, može dvije. Pa evo, ne znam, mislim da bi to bila radost i dijeljenje, darivanje. Darivanje sebe,
darivanje, znači onoga u potrebi, darivanje osmijeha, darivanje novca, darivanje svoga vremena, talenta. Mislim da bi to nekako bilo u mom slučaju, da budem ja radosnija, zahvalnija i evo da više darujem. I da druge, naravno, motiviram i potičem da i oni budu dio te radosti i tog dijeljenja. Hvala. Moja riječ je definitivno zahvalnost. Jer prije svega da budem zahvalna na tome što mi je Gospodin dao, što imam sve to što imam i što imam priliku dati dio sebe. Jer, kako kaže onaj dječak Charlie u našem dokumentarnom filmu Dijete 31, kad su ga pitali zašto se on aktivirao, zašto je uopće odlučio skupljati donacije za Marine obruke, on je rekao u jednom trenutku, svatko od nas je mogao biti na njihovom mjestu. I zapravo ja sam zahvalna evo što sad mogu ne biti na tom mjestu, nego što mogu biti s ove strane i pomoći drugima. Hvala. Evo, mislim da je sada pravi trenutak da čujemo i vas, draga publiko. Ako netko ima pitanje ili komentar, ili ako želite podijeliti dojam, ili smo jednostavno svi pod dojmom. Dobro. Evo, ako nema pitanja, onda ćemo prijeći na drugi dio programa, a to je kada ćemo poslušati i naše volonterke Požežanke iz osnovne škole Antuna Kanižlića. Dakle, rekla sam na početku, ovog prekrasnog susreta i predivnog događaja i predstavljanja knjige ne bi bilo da nema osnovne škole Antuna Kanižlića. Rekla sam da je s nama profesorica Valentina Čurčić, volonterka, voditeljica školskog projekta Gladnoj djeci za školski obrok. I Valentina, ja bih te sada zamolila da nam predstaviš projekt i kuhinju u Liberiji. Dobro večer svima, pozdravljam vas sve. Srdačno, ja mislim da ne moram puno govoriti jer svi manje više jako dobro znate kako je ovaj projekt djeluje u našoj školi. Dakle, kada smo 2012. godine započeli, kada smo prvi puta prikupljali donacije za Marijine obroke, dakle nismo ni slutili što će se to sve razviti tijekom svih ovih godina. I evo sljedeće godine pred nama naš jubilarna 10. godina kako prikupljamo donacije za Marijine obroke. Dakle, u početku se to išlo nekako spontano, sa nekakvim pokušajima sajma rabljenih stvari, ali to je sve išlo toliko dobro, ljudi su se odazivali da evo, iz godine u godine javljaju se nove ideje, nove aktivnosti, projekt raste, ljudi su sve otvoreni, dolaze sve više, tako da evo, zahvaljujući darežljivosti, ne samo naših učenika, zaposlenika, kolega, roditelja, nego i građana Požege, 2017. godine smo dobili na sponzorstvu kuhinju u Liberiji. Dakle, u toj kuhinji se prehranjivalo tada oko 250 djece, evo sad u prošloj godini, ove godine je to nešto manji broj uzrokovan ovom epidemijom, pandemijom, pa ih je sad trenutno negdje oko 200, ali evo, dakle, uspješni smo, projekt ide dalje, donacije prikupljamo i dalje i nadam se da će se to sve širiti još više i da će se ljudi još više odazivati, pa da ćemo evo, prehraniti još jedno dijete više. Evo, hvala. Hvala. A sada riječ predajem Ana Mariji Biršić-Glivo, također volonterki Marijinih obroka i voditeljici infocentra Marijinih obroka u Požegi. Kažem Bruni da mi držiš alobankte, da ne zaboravim nešto. Evo ovako, infocentar je plod 9-godišnjeg volonterskog rada učenika i učitelja osnovne škole Antuna Kanižlića i u sklopu projekta koje smo spomenuli, a ideja je zaista nadahnuta mojim putovanjem u Međugorje prije 2 godine gdje smo bili zajedno na međunarodnom hodočašću volontera Marijinih obroka. Evo tu ideju nekako živimo i danas, a Bogu hvala, evo nakon prije točno godinu dana, točno sad evo ovo vrijeme,
uspeli smo tabla Marinih obroka i infocentra je stavljena na našu školu i ono, krenuli smo jedno putovanje, nismo znali kako će to biti u budućnosti, ali evo, već toga istoga dana, u roku sat vremena, telefon infocentra je zazvonio i već je se jedan gospodin javio da je vidio tablu i da želi nešto darovati za Marine obroke. Evo, Bogu sam zahvalna našoj nebeskoj majici Mariji što nas je vodila i evo nadam se da će pratiti naš rad i u buduće. Infocentar, zanimljivo je vidjeti na našoj Facebook stranici, piše simpatično, kaže uvijek otvoreni. Pa evo neka tako bude za vas, za sve one koji nešto žele saznati o Marinim obrocima, za one koji žele darovati svoje vrijeme, koji žele volontirati, koji žele donirati. Nadam se evo da će zaživjeti ona naša želja da to mjesto bude i mjesto susreta, mjesto radionica s djecom, mjesto nekih predavanja, tribina, molitvenih susreta i sve ono što smo zamislili. Ali u ovo vrijeme, evo, ove godine dana, od kad već postoji, znači, to infocentar, naši donatori i naši volonteri se javljaju i zaista smo puno ljudi, evo, istekli i donacija prikupili. Evo, ja bih samo još, ako dopustite, zahvalila se našim gošćama. Dijana, hvala što nas je ovo Gradska knjižnica udomila, hvala tebi i Aleksandri. Hvala Katarina što si došla iz Zagreba, puno nam to znači. Đurđica, također i tebi. Đurđica nam je velika podrška u Slavonskom Brodu kao koordinatorica, naša savjetnica. Bruna, hvala tebi puno što si naša podrška i nadam se da ćemo u buduće isto surađivati. Hvala puno Renati i Kreši što su danas isto s nama, oni su nam baš iznenađenje, hvala vam puno. Renata i Krešo su članovi odbora Marinih obroka Hrvatska i osnivači Marinih obroka. Hvala vam puno što ste došli, evo, baš nam to puno znači. Sad nešto za vas prije, evo ja ću vas zamoliti da mi krenemo, nakon što završimo sve, zajedno u infocentar na par minuta, to je evo zahvala vama što ste s nama danas. Infocentar će biti danas svečano otvoren, pa evo vas molim da svi pređemo preko u našu školu. Imamo jednu malu nekakvu zakusku za vas i malo druženje. Pa evo ja vas prije toga još nešto molim da imamo jedno iznenađenje za vas. Za vas troje tu koji sjedite, ispod vašeg stolca nalazi se, nađite kovertu troje vas, stavite ruku s desne strane, neko će naći, tri koverte bi trebale se naći, nađite je i dignite je u zrak. A ove svoje male volontere molim, nađite, evo jednu smo našli, druga i još jedna. Jedna, dvije, još jedna mora biti. E, otvorite slobodno kovertu, u koverti se nalazi nagrada za vas. Gdje je? Mora biti još jedna. Jedna, druga. A ne mogla biti treća negdje. Ok, otvorite. A šta piše? Evo. Hvala vam na vašu dolazku. Može Joana. Hvala vam na dolazku podršci, dobro ste vane. Ajde mi, ajde šta ćete jednu. Svi na poni. Da, mora biti još jedna koverta. Joj, još jedna, je najbolja nagrada. Tu je bila, tu. Čekaj se. Mora biti, sve su stolce popunjene. I to je moja stolica. Kako ne. Evo, onda vali volonter Luka. Luka, dođi, gdje si? Luka, odaberi bilo koga u publici i daj nagradu najvažniju. Odaberi bilo koga, Luka. Kreni, Luka. Evo, sestra Slavka, dobila si knjigu.
dobila si sliku Svete obitelji. Da, naše vjere koja je darovala prošle godine. Evo, još jedna samo zahvala. Zahvala našoj ravnateljici Mariji Samardžija, koja je prije 9 godina tako veliko srce otvorila za Frana i mene koji smo joj došli u ured i zamolili je samo da jednu akciju provedemo za Marine obroke. Ajme, 9 godina podrške, velike podrške, velikog poticaja. Kad Valentina i ja zapnemo, ona tako pogura, ako ne i ona će sjest na telefon i odraditi umjesto nas. Marija, gospođa Marija, hvala vam puno za sve, za podršku. Evo, u 10. obljetnici gospođa Marija odlazi u mirovinu, ali 10 godina smo zajedno proveli i ogromnu podršku u njoj imali. Hvala. Hvala, Ana Marija. Evo, čuli ste zapravo da smo ovime došli do kraja našeg programa. Nadam se da vam je bilo lijepo, da ste uživali. Da, reci. Hvala Katarini, koja nam je uvježbala ove, ne znam sada ću što ti reći, ali hvala Katarina našim, dobro, našim glazbenom. Dinku i Teji, Teja i Dinko i Katarina, hvala puno, oni će nam pjevati. Evo, Ana Marija je preduhitrila me. Dakle, došli smo do kraja našeg programa i prije nego što zapravo nastavite program preko puta knjižnice u predivnoj školi Antuna Kanižlića, poslušat ćemo evo glazbeni broj koji su pripremili Dinko Maslač i Teja Mihalj, a izvest će pjesmu Marijinih obroka Mana. Ako, evo, ako ja zapnem, sigurno vas ima koji dobro znate tekst, Marijine obroke, pa pomozite. Još jednom hvala svima na dolasku i vidimo se u školi.